činjenica da si institucija nije dovoljna. Moraš kroz tu instituciju, svojim dijelima, svojom komunikacijom, svojim ponašanjem, morat će se jednim elementarnim počinom odgovor, doći na razinu, da mi kažemo, ok, možda možemo pričati. Toga nema, nema došto naša. Ovdje, vlada je lani reagirala na sličnu situaciju, koja se odnosila na zahtjev za pravnu pomoć koja je dolazi iz Bosne i Hercegovine, već je bila o zapovjednicima operacije 10. I tu smo procijenili o čemu se radi, ministarstvo pravosuđa dobilo mišljenje, vlada je prihvatila i mi smo spomenuli da dolazi u obzir da pobjednička Hrvatska vojska, zapovjednici Hrvatske vojske u Domovinskom ratu, koji su naši heroji, koji dugujemo slobodu, koji dugujemo neovisnost, sada ex post nekim pravnim aktima koji se zbivaju u susjednim državama, a mi smo duboko vjerovanje uvjereni iz političkih razloga, se pretvore iz heroja nekoga protiv koga će se voditi kazneni postupak. To ne dolazi u obzir.